Na ovim europarlamentarnim izborima očekujemo sigurno jedan, a vrlo vjerojatno i dva mandata. Na prošlim izborima Pravo i pravdi, koje je bilo sastavljeno od liste Ivana Vilibora Sinčića, odnosno Živog zida i moje nezavisne liste, imali smo, čak bi imali da smo išli zajedno i treći mandat. Ovaj put ćemo osvojiti sigurno jedan, dva su, vidjet ćemo još. Molim građane da izađu u što većem broju na ove izbore, da nam se ne bi dogodilo da nam fali 2000 glasova, kao što nam je falilo prošli put 3000. U Splitu, znači, naš predstavnik Prava i pravde, Srećko Sladoljev, nije ušao u Hrvatski sabor samo za 199 glasova. Građani, izdvojite tih 15 minuta u nedjelju i izađite na izbore. Nakon što osvojimo dva mandata u Europskom parlamentu, idemo smijeniti Milanovića na Pantovčaku. Ovo što smo gledali zadnjih 5 godina, nekom je možda bilo zabavno, lijepo je bilo gledati kako se njih dvojica svađaju, ali građani Hrvatske od toga nisu imali ama baš nikakve koristi. Moramo promijeniti naš sustav iz parlamentarnog u predsjednički sustav, da građani znaju koga biraju, a ne da temelje mita i korupcije sastavljamo neke vlade u kojim najkorumpiraniji uvijek pobjeđuju i najkorumpiraniji imaju premijera. Dakle, ovo su predizbori za predsjedničke izbore. Na predsjedničkim izborima sigurno ću smijeniti Milanovića. Evo, za početak, europski izbor, ja moram ostati na tome, kojim politikama vi planirate privući vaše birače, vaše glasače? Znači, politike su vrlo jasne, mi 5 godina komuniciramo apsolutno sve isto. Znači, čvrsta, suverena, nezavisna Republika Hrvatska unutar Europske unije kao članice suverenih država. Apsolutno ne federalizaciji Europske unije, mi smo tu već na korak. Nažalost, mi smo već izgubili gotove sve temelje državnosti. Znači, nemamo više vlastitu valutu. Monetarna suverenost je jedan od temelja. Nemamo više vlastite granice, jer mi ne smijemo čuvati vlastite granice od ilegalnih migranata. Znači, mi moramo sve puštati. To je naredba Europske unije. Mi nemamo vlastitu vojsku. Mi smo ukinuli vlastitu vojsku. Imamo nešto malo profesionalno. Znači, mi nemamo gotovo nikakvih više elemenata samostalnosti. Naš Hrvatski sabor više ne donosi zakone. Svi zakoni se donose u Europskom parlamentu. Znači, u Europi se donose apsolutno svi zakoni. Brojni od tih zakona, ako se radi o uredbi ili odluci, oni se ne moraju čak niti potvrditi u Hrvatskom saboru. Oni odmah stupaju na snagu. Znači, što je nama još ostalo od suverenosti? Ostalo je načelo jednoglasnosti. Kada se ukine načelo jednoglasnosti, što će se dogoditi? Najbolje je to možda prikazati na primjeru Srbije. Srbija uskoro će ući u Europsku uniju. Mi bismo mogli reći, kao što je nama Slovenija rekla, s Piranskim zaljevom, nema ulaska dok nam ne isplatite materijalnu odštetu za stradavanje i rušenje Republike Hrvatske u ratu kojeg ste započeli. Da li je to normalno tražiti? Pa naravno da je tražiti. Nije pitanje koliko će oni nama dati, koliko ćemo mi zahtijevati od njih, nego je to je moralno pitanje. Pa ako je jedan euro, jedan euro, da se zna ko je agresor. E sad, nije to sve. Ako se ukine ta jednoglasnost, pošto mi već 10 godina dobivamo plus u odnosu iz Europske unije u odnosu na ono što uplaćujemo. Ta razdoblje uskoro završava. Sada će hrvatski građani uplaćivati znatno više u Europsku uniju nego što ćemo povlačiti sredstava i tim viškom sredstava hrvatski građani će financirati ekonomski razvoj Srbije, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. To u praksi znači to. Europska politika je izlaženje iz okvira zapravo europske politike. Ako ne, ne, to što, ne, znači to je europska politika, to je Europska unija. Ovo što se predstavlja zadnjih godinu, dvije, tri, pa to nema nikakve veze. Ja kad slušam Možemo, SDP, oni govore o temeljima Europske unije. Pa to što oni pričaju, pa to ne postoji u Europskoj uniji. To je samo sada propaganda. Znači, Europska unija je osnovana kao zajednica suverenih, u kojoj postoji načelo jednoglasnosti, u kojoj se poštuje pravo svakoga. Znači, gdje svaki čovjek ima jednaku dostupnost svakom radnom mjestu. Znači, pa, znači, kad je Europska unija počinjala, onda su pobjeđivali, znači, na Euroviziji najbolji pjevači. Ko sada? Pa vi ne možete pobijediti na Euroviziji ako niste pripadnik LGBTIQ-a, binarno, nebinarno. Ne možete. Kako ćete pobijediti? Znači, mi smo za temeljne vrijednosti Europske unije, a ne ono što oni predstavljaju. Vi ćete od njih stalno čuti, mi smo za osnove Europske unije, nikada nisu izgovorili koje su to osnove. Hajmo, gospodo, da čujemo. Dame i gospodo, koje su to vrijednosti Europske unije koje vi štitite? Ja ih nisam čuo.
niti u Europskom parlamentu, niti tijekom ove kampanje. Je li možda i demografija jedan od ključnih aspekata vašeg programa? Demografija uvijek ovisi, znači demografija uvijek ovisi o jednom elementu. Ako imate siromašno društvo, onda je, ali ne govorimo naravno o Africi, nego znači o industrializiranim državama, znači ako je društvo siromašno, ima manje djece. Ako je društvo stabilizirano, onda ima više djece. A ako je opet bogato društvo, onda opet ima manje djece. Zato što ljudi onda žele putovati, žele se zabavljati cijeli život i tako dalje. Dakle, tu je, znači, to je pitanje, ne možete vi nekom reći sad ću vam dati 100 eura ili davat ću vam 1000 eura godišnje pa će biti puno djece. Znači, sve ovisni o ne samo situaciji u vašoj državi, nego i okolno. Znači, koliko ima radnih mjesta, kako se može dobra škola upisati, kako je zdravstveno osiguranje. Znači, to su stotine faktora. Ako neko kaže da će za godinu, dvije, tri promijeniti demografsku sliku i prilike, plaše. Znači, to. Da, mi smo imali ogromnu priliku, suverenističke opcije, znači mogli smo da smo išli zajedno osvojiti 45 mandata za Hrvatski sabor, imati kandidata za premijera, a na europskim izborima bi imali 6 zastupnika. 6. A sad ćemo imati 1, svi zajedno, ili 2. I to je to. Znači, od 6 je glupost ostalih kolega dovela do toga da će HDZ ponovno pobijediti. Umjesto da damo građanima i da smo izašli svi zajedno na suverenističkoj strani, imali bi 6 mandata. 370 tisuća glasova od 1.160.000 tisuća građana koji su izašli na prošle izbore dalo je glas suverenističkoj opciji. To je bilo 6 mandata. A mi smo bili osvojili na prošlima 3. Znači, Hrvatski suverenisti, Ruža Tomašić, Živi zid, Ivan Vilibor Sinčić i ja 3 mandata. Sada ćemo osvojiti 2, možda 3, znači 3 mandata su direktno poklonjena HDZ-u. Mm-hmm. I SDP-u. Pa možda Ivan da nešto. HDZ je cijelu Hrvatsku odljepio plakatima Hrvatska snažna i važna u Europskoj uniji. To uopće nije točno. Upravo zbog politika koje je HDZ provodio, Hrvatska se utapa u Europskom moru gdje se provodi politika globalizma. Nekada su sve države članice donosile svoje politike, sa godinama je sve više tih zajedničkih politika se selilo u Brisel. Počelo je od poljoprivredne politike, pa sad imamo zajedničku poljoprivrednu, pa kohezije, pa kasnije monetarna i euro. Sad se već govori o zajedničkoj sigurnosnoj i obrambenoj politici. Dakle, Europski parlament i Europsko vijeće donose nam zakone, a mi ih moramo usvajati i primjenjivati. Jedina prava brana od toga je jednoglasnost u vijeću, odnosno, kako se to zove, popularno veto. I sad taj izdajnički HDZ nam želi ukinuti to veto. Ako do toga dođe, to će biti kraj hrvatske državnosti. Drugi će nam donositi zakone, a mi nećemo imati nikakav alat da kažemo nekom zakonu ne. Tako da mi smo glasovali i glasovat ćemo protiv ukidanja veta u institucijama kao što to sada postoji. Što se tiče ovih izbora, dakle, bira se između tog sluganstva HDZ-a i naše slobode. Bira se između podčinjenosti i korupcije i naše nepotkupljivosti koje zastupa pravo i pravda. Pozivam sve građane da izađu na izbore i da glasaju za samostalnu Hrvatsku koja će sama donositi svoje zakone i politike za naše potrebe.